svima, pozdravljam vas ovdje, hvala na odazivu, pozdravljam ispred Hrvatskog. Hvala kolegama, hvala građanima koji su nas došli podržati. Obratit će nam se ovdje i kolegica Davorka Blažević u ime novinara Šibensko-kninske županije i kolegica Gabriela Radanović ovdje iz Splita, i onda ćemo još zaključno reći nekoliko riječi. Hvala lijepo. Pozdrav svima, hvala što ste došli podržati nas, pa čak hvala i svima onima koji su došli samo čuti što imamo reći. Jer i to je već nešto, jer činjenica je da nas se ne želi čuti, činjenica da se ne želi da novinari pišu ono što javnost želi znati i što građani imaju pravo znati. Dakle, mi smo ovdje zato da bi govorili o onome što nam se trenutno događa, a što je, kako je rekao i Petranović, zapravo jedan od najgorih zakona do sad u odnosu na medije koje je uopće bilo moguće zamisliti. Vjerujem da niko od nas nije mislio da će se tako nešto dogoditi, ali evo, imamo pred sobom zakon opasnih namjera, a htjela bih reći da čak i ovo što su nam napravili uoči prosvjeda u Zagrebu i Splitu, da je zapravo jedna iznimno perfidna podvala, jer se zapravo htjelo pokazati kako je ovaj naš prosvjed danas nepotreban. Ja? Jer vlada je pokazala dobru volju, učinili su, ajde da tako kažemo, ustupak, donijeli su još jedan stavak tom spornom članku zakona po kojem neće biti kazneno djelo ako se otkrije informacija koja je u pretežito javnom interesu. No, ko je taj ko će reći da li je ta informacija u javnom interesu i što to znači pretežito javni interes? Ili jest ili nije javni interes? Prema tome, jasno je što se htjelo, cilj je bio da nas se zastraši, da nas se na neki način pod prijetnjom praćenja, ulaženja u našu privatnost, time što bi nam se oduzimali laptopi, mobiteli, što bi se preko nas pokušalo doći do izvora informacija, ali svima nama je jasno da nisu ovdje ni policijski službenici, niti pravosudni djelatnici, niti sudski zapisničari, ni odvjetnici, ni okrivljenici, niko zapravo nije ovdje cilj ovog zakona, nego novinari. Jer što to znači informacija koju će se dijeliti interno, a neće biti objavljena? Ništa. Oni se toga ne boje. Jasno, boje se nas i zbog toga je nas trebalo ušutkati, trebalo nas je dovesti u poziciju da, ne znam, da to do duše već radimo, što mi je žao, jer spadam u stariju generaciju koja to nije mogla nikako zamisliti. Bavimo se, ne znam, Livajom i njegovom gospođom, umjesto da se bavimo pravim društvenim problemima. E, na to nas žele svesti. A mi smo ovdje da kažemo da nećemo na to pristati. I nećemo. I hvala vam svima! Ajde, Iza! A nećemo se grafiju mu bilo, ovaj... Ne, da se okrene ovdje i onda od Ozgar fotograf. Počiva na zdravim temeljima. Zakon opasnih namjera, Lex AP, počiva na ultimatumu i svojevrsnoj ucjeni saborskih zastupnika. Jer nitko neće smjeti reći ništa. Sjećamo se i takvih župana HDZ-ovaca. Istrage nisu tajne, one su nejavne. Zato možemo... ...da velik dio javnosti ima velike primjedbe na novinare i na medije. Mi imamo i takvih novinara, Hrvatska otišla duboko u diktaturu. To se ne smije dogoditi. To nije borba za novinarstvo, ovo je borba za demokraciju i slobodu govora u našoj državi. Pratite ovu borbu, podržavajte nas i, nažalost, osjećam da ćemo se po ovim povodom još morati nalaziti.